Dobar dan maturanti, puno uspjeha želim vam na kraju vašeg trogodišnjeg ili četverogodišnjeg školovanja. Bili ste generacija koju su zadesile mnoge nevolje, ali ste uspješno i ovaj dio puta priveli kraju. Da ne dužim, uživajte, zaboravite danas završne ispite, državnu maturu i sve ono što predstoji još da odradite u ovoj školskoj godini. Uživajte i zabavite se. Čestitam! Dragi maturanti, danas ste došli do kraja vašeg srednjoškolskog obrazovanja, završavate jedno razdoblje svojeg života i počinjete potpuno drugo. Budite ovo svjetlo, budite ova nada, budite veselje i radost našeg društva. Uživajte danas, sretno! Poštovane maturantice, maturanti, razrednici, ravnatelji, dobar vam dan svima i dobrodošli nakon 2 godine na ovu vašu veliku predstavu na ovo vaše mjesto. Čuli smo već od prijašnjih govornika puno problema, koronavirus, potresi, sve ste to savladali i završili jedno važno poglavlje vašeg života. Pred vama je nekima zaposlenje, tržište rada, neki će na fakultete, na daljnje školovanje. Ja vam želim da svi budete u budućnosti uspješni kao ste se bili i do sada, da ste sretni, zdravi i živjeli.